predstavnicima majki i roditelja čija djeca ne mogu ostvariti dječji dodatak, invalidima rada, penzionerima i predstavnicima drugih ugroženih kategorija, dogovoren zajednički izlazak na protest, sve aktivnosti odsad su svakodnevne. Mi su 6200 potpisa sa poslovniku rada Skupštine Crne Gore, da je potrebno 6000 potpisa biračkog prava građana, znači da bi se stavio na dnevni red jedna inicijativa građana koju smo predali poslanicima i koja 4 mjeseca niti ušla i kako čujemo i od njena. A ta inicijativa je upravo za ovaj dječji dodatak, znači koja treba da se dodijeli djeci, ona koja baš teško žive i koja ne mogu ni da se školuje, i 70% takve djece na severu Crne Gore. Znači to je zakonska inicijativa i sad ispada da znači nikome od tih poslanika ne interesuje 6200 građana. Isto je i s majkama, imaju dokaze, a i dalje nema naknade. Mi podržavamo sve zajedničke buduće aktivnosti sa nevladinom organizacijom sa Severa Majki. Jer oni su nas pozvali, oni su pokrenuli inicijativu i za dječji dodatak. Jer oni su 6200 potpisa pokupili, ali nema odgovore. Protesti će, kažu, biti mirni u skladu sa zakonom. Od zahtjeva poručuju neće odustati.